I pozdrav ekipa, što ima? Evo nas u novoj epizodi. Da, ovo je valjda, ne, ovo je zapravo druga ikad epizoda na ovom kanalu na koji ću snimat sam. Jej, bilo bi vrijeme. Uglavnom, kao što vidimo, da vidite, igramo danas Minecraft Always Together, jej. Znači, što u današnjoj epizodi namjeravam raditi? U današnjoj epizodi namjeravam ići u svoje biome, odnosno na svoje mjesto koje sam si našao za bazu, i da sagradimo neku kućicu u ovoj epizodi. Ja neću namjeravati snimat put do tamo dok ću ići, iz razloga što je to dosta dugačak put i onda bi to bila malo predugačka epizoda da i to bude i ovo. Mislim, mogao bi ja to ubrzat, ali ovak će biti bolje. I da, ako niste pogledali, pogledajte od Matije video. Link njegovog kanala je uvijek dolje u deskripciji. On je snimao svoj put do svog bajoma i sve to. Ajmo mi spavati dok to da bude dan. Znači, on je sve to snimio i kako je istražio jedan u pustinji, onaj temple. Da, ovdje sam se bio zapisao to kad ću ići koordinate, jer sam uzeo screenshot pa da mi tu budu koordinate za ići. I šta ima novo na spawnu? Na spawnu zapravo nema puno novih stvari. Jedino što smo napravili ovo, sad ću ja doći tu ispred da malo bolje to vidite. To je, oprostite, to je video, wow, bravo ja. To je dizajn za Nether Portal koji sam radio, nije skroz moj, gledao sam tutorial jedan na YouTube-u i dosta mi se svidio, pa sam eto odlučio jer baš se lijepo uklapa u ovo. I da, oprostite, na porukama, to je upravo Matija o kojem pričam, upravo sam mu bio napravio overlay za stream, pa sad zahvaljuje. Evo da vam pokažem malo prostor u Netheru, ništa posebno, ovdje smo malo oko portala to raširili, još ću vjerovatno za jedan blok ovodić i vjerovatno ćemo još za barem 5 blokova kasnije u svaku stranu otići. Uglavnom, ovdje nema apsolutno ništa. Imam tu nekdje jedan put kad je Matija bio jučer na streamu. Zapravo, kada ovaj video dođe, to će biti prije 2 dana na streamu, ali dobro. Pa je on nešto to išao malo istraživati. Da, uglavnom ovdje ja još namjeravam napraviti jedan mostić. Samo u kreativnost, jer imam seed od ovog svijeta, pa smišljavam dizajn koji ću napraviti. I pa uglavnom to je to onda na spawnu. Vjerojatno sljedeća stvar koju ću napraviti je što ću napraviti farmu novu. Mislim, farmu, napravit ću baš službenu farmu kako bi trebao biti dizajn. Tako da to će biti napravljeno vjerojatno. Možda ću čak i to snimat, ne znam, zato što sam ja, mislim, ja sam vlasnik servera, ali ja sam glavni, mislim, ja i Matija smo glavni admini na serveru trenutno. Vjerovatno kad se kasnije u budućnosti otvore prijave i bude više igrača, ćemo staviti više moderatora i admina. Tako da, ono, uglavnom, hoću uzeti neke ove svoje stvari. Uzet ćemo to. To neću sve, zato što neke mi stvari nisu potrebne. Uzet ću ono najpotrebnije. Evo gljive, ovo neka ostane. Ovo su donacije za spawn, šta će se raditi, tako to. Uglavnom, idem ja sad prema toj svojoj bazi. I da, vidimo se kad ja dođem tamo. I evo nas nazad ljudi, evo došao sam ja na to svoje mjesto za bazu. Ovdje imam chestove, da ovaj nastavak zapravo snimam jedno
dva i pol sata kasnije, malo sam između snimanja sakupio ove stvari, na putu sam Sprucewood, malo Dark Oaka od iz Rue Foresta. Da, i hvala Mati što je ono pojasnio, ja sam njega bio shvatio da je to drugčije ime što je rekao u svojem videu, ali dobro. Uglavnom, da, eto, tu ima ovo. Portal još ja neću vjerojatno u svojoj bazi raditi, zato što nisam siguran kakav dizajn želim za njega i di ga želim napraviti. Najvjerojatnije ću ga negdje onak isto u planinu staviti, ali to još nisam siguran. I htio bih vam pokazati zašto sam odabrao ovo mjesto. Stvarno je lijepo mjesto i jako mi se sviđa. Samo da ja dođem do tog mjesta da možete to vidjeti kako treba. Tu ću vjerojatno i neku lukicu napraviti ili nešto. I da, ja isto imam tu selo. Ako ste gledali, ili ako ćete gledati, vidjet ćete da je Matija bio vidio jedan village i mislio je da je to moj village koji sam ja bio našao, ali zapravo nije, moj village je ovdje. Otići ću... O, da, ovo je od zadnji put kad smo ja i Matija bili. Šta je creeper eksplodirao, ali dobro. Uglavnom, odabrao sam ovo mjesto zato što lijepo izgleda, a i zbog ovog. Meni to jako lijepo izgleda. Ima okolo, iza se spaja s ovom tam planinom, isto je lijepo mjesto. A ovdje tu se nalazi village u kojem sam ja zarobio u jednu kuću sve villagere i postavio vrata zato što se oni tako razmnožavaju. I da, uglavnom sam ih onda tu unutra zatvorio. Vjerovatno ću ja, zato što se, ako želite imati dva bajama na serveru, koji su jedan do drugog, a ogromni su, to će se kasnije uvesti, trenutno još to nije, ali kad će biti više igrača, će biti kao, ako baš to želite, vjerovatno će lapis biti glavna valuta na serveru. Onda ćete morati gradonačelniku, odnosno adminima servera i to u gradsku vijećnicu kad se napravi odnijet, koliko će već trebati košta, to zavisi o veličini toga. Tako da ću ja to vjerovatno napraviti, platiti to i uzeti ovo tako da mogu za server cijeli napravit ću kao veliki dvorac u kojem će biti to selo i villager gdje će ljudi se moći doći tradat s njima. I da, to je uglavnom to od ovoga. Tako da idemo se sad vratiti tu na našu planinu. Ovo čak fora izgleda ko neki vanzemaljac ili nešto. Na našu planinicu. I vidjet gdje ćemo napraviti prvu kuću nekako. Mislim sam čak odmah ovdje tu, ali tu mi se nekak... ono, ne sviđa. Tako da ćemo sad vidjeti gdje ćemo mi to točno napraviti. Pa čak bi možda i mogli ovako ovdje. Jel, ajmo prvo vidjeti tu. Ajmo mi uzeti prvo ovkud, ovo i ajmo uzeti stek kabla. Pa da vidimo. Okej. Pa mislim da bi čak prva kućica mogla ovako ići ovdje. Da, mogla bi tu. Napravit ćemo 4 bloka visoko. Dobro, imamo cobblestone. I onda na 6. blok ide opet ovo. Tako, imam li da imam. Malo ćemo ovo onda popuniti. Tako da to lijepo izgleda poslije. I onda opet idemo 2, 3 i 2 zato što će ovdje ići vrata poslije. I najvjerojatnije ću ja graditi ovdje u nekom medieval stilu. Zato što to nekak meni najbolji je stil. I znam ga ono najbolje graditi. Ajmo prvo odspavat. Tako da će vjerovatno to uglavnom sve biti medieval stil. Možda tu i tamo neka moderna kućica, ali to sumnjam.
I onda opet 3, 4, 5 i onda opet to i to spojimo do kraja. Onda za krov ćemo ovako dodati ove stupove. Tako. I sad, da li želim imati ovaj blok ili ovaj? Mislim da ćemo ići isto sa spruce woodom, zato što mi je ovaj put nekak malo presvijetli blok, tako da ću uzeti 9, pretvoriti. Da sad ću ovo ovako sve popuniti. Pa ću kasnije malo dodavati detalje. Ovdje ćemo prvo ovako. Tu bi zapravo mogao biti jedan cijeli prozor. Tu ovdje iza vjerojatno neće, zato što će tu da ići stepenice za gornji kat koji će vjerojatno biti. I tu ćemo opet napraviti jedan veliki prozor. Samo trebamo još malo ovoga. I bam. I ovdje ću dati ovako dva bloka kao da je malo zmazano drvo od kad stalno ulazi u kuću. Ovdje ćemo staviti pod od okuda za malo da bude kao malo svjetlije, bar nešto. Fino lijepo. I to će vjerojatno lijepo onda izgledat. I da, ako vas nešto malo više zanima o serveru, pogledajte Matin video. Jer on je to bio radio i ovdje se skužio da mi... Mogu bi ovo ovako... Da. Sada, trebao bi otići kreftat stepenice. Da mogu... se popest na drugi kap. Koliko ovo bi trebalo, vjerojatno bi dosta. Trebalo bi bar. Ovdje tu ću neki nešto napraviti isto, još ne znam točno što. Ali vidjet ćemo. Ajmo vas postaviti. Tako. I onda bum. E, tako. I onda se samo lijepo popne gore i super. E sada, trebalo bi mi ovo. Podignemo dva bloka. Onda pomaknemo ovdje. Isto dva bloka. Evo prvo tu jednu stranu dovršiti. Dva bloka, dva bloka. I stavit ćemo blok. A kasnije možda dodam još jedan, vidjet ćemo kako će izgledat. Ovo je stari medieval stil koji već dosta dugo nisam gradio. Zapravo mislim da je trebao ići jedan blok, pa dva, pa jedan blok. Ne, zapravo mislim da je ovo dobro, sam treba još gore ići taj jedan. Da. Trebam još spruce wooda i uzet ću ovaj crafting table da ga postavim u kući da ga mi bude bliži. Opa. Ovdje ja ostavljam tu, da, tu će ići prozori. Bum. Dobro, za sad mi to ne treba. Ok, znači samo trebam dodati još jedan blok gore da ljepše to malo izgleda. Mislim, ljepše tako treba ići zapravo.
Jedino se ne sjećam kako točno ide onda krov, ali dobro, vidjet ćemo. Nisam dosta dugo u ovom medieval stilu gradio. Jer ima više medieval stilova, pa ono. Ali dobro, probat ćemo se snaći. Znam sam da će mi trebati vune, koje nemam, to ćemo kasnije vjerojatno onda dodat. U nekoj od narednih epizoda, kad se napravi neka farma vune, odnosno farma s ovcama, bilo kakva, pa da možemo to iskoristiti. Tebe skinemo. Tako je. Još je ova strana ostala. Onda ćemo opet popuniti pod prvo. I onda ćemo se prebaciti na krov. Ovo će vjerojatno opet biti neka malo duža epizoda. Na par mjesta ću sam to raditi, edit ono kako sam i rekao, samo dok sam dolazio do tud. I na još jednom dijelu gdje me je neko omeo. Bum, bum, bum. I ajmo to onda malo dolje da vidimo kako to izgleda. To će lijepo izgledat. Ovaj tu prvi dio ću kasnije malo s prozorima uredit. Za sad je to tako, ali će se to kasnije uredit. Da, to je to. To je to, lijepo to izgleda. Ajmo sad prvo po još malo ovog luda. Jer nam treba. I trebamo napraviti puno stepenica. Trebamo još cobblestone ćemo uzeti i gdje sam stavio oak wood. Tu je oak wood. Uzet ću 8 komada, mi treba biti dovoljno. Kasnije ću ja i te chestove prebaciti. Vjerojatno ću negdje napraviti skladište, možda negdje u planini kao tajni ulaz ili nešto tako. Još nisam siguran, ali uglavnom vidjet ćemo. Da, pod radim opet svijetli, radi kontrasta da bude mali, da malo to ljepše izgleda. Je li to dobro? Je. Onda, uzet ćemo 16 komada i pretvoriti prvo stepenice. Bum. Bum, bum, bum. 33, ne bude to dovoljno. Evo, ovo bi već moglo biti. Ali još trebam napraviti i ovo. I tog trebam jako dosta. Također. Tako. I s time idem prvo napraviti to što trebam. Tako. A tu će ići kameni zapravo. Ops. Fail. Zapravo mi ih i nije trebalo toliko, ali dobro. To je prva ova stvar. Gdje su meni torčevi, da ja malo stavim ovdje neko osvjetljenje. Sada, trebam još cobblestone stepenice koje nisam napravio, logično. Njih trebam malo manje. Napravit ću još, mislim da to neće biti dovoljno.
Ovo bi trebalo biti dovoljno. I to također treba biti dovoljno. Pada mraka, imam mi odspava, trenutno nije niko na serveru, malo prije je bio neko. Vidio sam prije kad sam ja ušao u server, ali je otišao. Mislim da je bio Franko, ali nisam siguran. I da, ako niste vidjeli u prijašnjim All It Together videima, u deskripciji ovdje ostavljam trenutno sve kanale koji snimaju na Always Together-u. Ok, znači ovdje treba ovo ovako ići. Zapravo tu ću, ne, ovo ćemo za sad ostaviti, tu će biti uglavnom rupa, ali to ću ja poslije, to ćemo zadnje urediti, to trenutno nije hitno. Trebamo se sad popet gore. Zapravo sad sam skužio jednu stvar. Kako će ovo? Da. Ovo sam ja već sad krivo napravio. Nisam siguran. Ne, zapravo dobro je, dobro je, dobro je, dobro je. Ništa, ništa, to je dobro, to je dobro. To ide ovak cijelo vrijeme. Ajde, ostavim. Ne. I to tak ide cijelo vrijeme. I tu onda između ide blok. Da, to tak se radi. Ok. Opa. Sad sam se sjetio kako to ide, da, to tak ide. Nisam dugo, kako sam ni rekao, nisam dugo radio ovaj stil. Pa će ovo malo možda čudnije izgledat. A uglavnom to je to. Onda se opet moram ići popest. Ovo mi je, pa dobro, imam. Još da napravim ovih. I onda opet radimo ovo ovako. I opet idu stepenice. Da, ova kuća će vjerovatno prva biti malo čutnija, prve kuće su uvijek tak, tako da, ono. Ovaj krov nije skroz točan, ima još ovo kako se to popravi. Zapravo mislim da na ove zapravo ni ne idu ovako ove viseće stepenice. Da, ovo ne ide ovako. To ide do ruba. A kasnije se, kao što rekao, dugo njet graditi u ovom stilu. Malo je zbunjuće, pa. Kamene ćemo dodati ovdje, na čoškove. Znači tu će ići te kamene, a kasnije se ono drugačije uredi kad se doda vuna i sve, onda se dobije na obliku. Ups, kriva stvar. I ovdje onda ide drvo. Dobro je to. Sam moram maknuti ovaj drt. E, sad sam se zvezno sve.
Dobro, to ćemo s ove strane. I ja ću ovo sad izrezat, tako da se ovo čim prije završi. Pa se vidimo kad ja ovo završim. Ej ljudi, evo nas nazad. Ovdje sam vidio, stvorile su se bile ovce, tako da su vam zapravo pomogle da dovršimo kuću. Da, malo sam se odlučio da ipak bude bez kamena. I zapravo, sve je dobro, ovdje sam napravio, ovdje će kasnije kao još i stupovi kaj daju potpor tomu i gospodin Enderman samo malo. Odmah ću napraviti vrata. Ne, onako je bolje. Ljepše izgleda. Prozore ćemo vidjeti kad ćemo dodati, to još ne znam. Ovdje ću ja dodati normalni. Zid ovdje je bitno. Zapravo to kreće ovdje. To sam zaboravio. Da, ne onda. Tu ću dodati ja stepenice, to ćemo izvan snimanja. Bum. I da, ovdje sam bio smanjio za jedan blok gore na krovu. Malo ljepše izgleda. Bum. I još ćemo ovdje. Da, zapravo tako tu treba to ići. Tako. Wow, ne zaboravio sam da imam prozor. Idem po još dva irona, napravit ću još jedne shears, pa idem još malo ovce pošišati. Nisam ni bio sve, mislim jesam, ali vidim da su im narasle nove vune. I sve je to. Ovdje je fora, ovdje imamo i malu lavu, što je jako lijepo. Nemoj ići u lavu. Trebam samo bijele ovce, ima par smeđi, ali dobro. Za sad mi sam trebate vi. I tebe. U, ovdje čak imamo i neko mini jezero. Ovo je jako lijepo, ovdje gore sam mislio i kao neke zidine napraviti, kasnije par kula pa zidine. Imam par lijepih ideja za ovdje, tako da. Gospod Enderman. Give me, thank you. Šta još, jel' imam ovo kuda? Imam nešto. Neće biti baš dovoljno, ali da vam pokažem kako sam to mislio napraviti. Enderman, molim te lijepo, nemoj to raditi. Hvala lijepo. Tako, da, to će lijepo biti. Ok, vjerovatno dolje ispod kuće. Da idem ja po još tog drveta, pa da to završimo, uglavnom bar nešto. I to će onda biti kraj epizode. Ovo bez katova i što šta vidim, epizoda traje dobrih 50 minuta. Dobro, to ćemo, jer ima par dijela koji su, ja mislim da su dva dijela, jedan je od 10 minuta, a ova gradnja je bila od nekih 20 minuta. Tako da, jasno mi je zašto je tako dugo, ali dobro. Ovo bi trebalo biti dovoljno. Malo ljepše onak izgleda nego da je obično drvo ili nešto postavljeno. Ovako da je malo detalje.
Uglavnom, sad da vidim još ovo. Da li želim tako prozore ili ovako? Ne, onako ćemo imati prozore. Pa dobro, znači to bi bilo uglavnom to od ovog videa. Ako ste uživali, lupite like, ako niste slobodno dislike i da. Ups. Bić to. Tako. Zapravo mogu bi još dodati. Ovako. Može, dodatni detalji. Uglavnom da. Vidjet ćemo se mi u sljedećem videu. Do tada, doviđenja.